Ladies and gentlemen, good evening and welcome on this very special show. Dobrodošli na borbu stoljeća, meč koji u svijetu još nikad nije viđen. Veliki, najveći, dr. Zlatan Begović, čovjek koji je u svojoj karijeri duže od 20 godina obavio tisuće abortusa i kiretaža, te svojom profesionalnošću vrhunskom i savjetnim djelovanjem oslobodio svijet neželjene djece, to bi sajne švajn. U suprotno moglo, izazivač, slatki, koji se večeras bori u ime sve one abortirane, kiretirane, neželjene djece, mali, razvali ga. Sao, možem početi.